Filipović, obavit ću komunikaciju sa drugim najvećim suvlasnikom u INI, to je MOL. Naša pozicija je ista, upravo identična ono što sam rekao u srijedu i četvrtak. Cijela ova afera ima te svoje tri dimenzije, jedna je ova kazneno pravna, ovo će voditi računa nadležna tijela, ovoj upravljačkoj, moramo sve karte staviti na stol, jednostavno ovakva situacija da ne može ići, nije normalno da neko na toj razini arbitrarno određuje cijenu plina, da o tome iz njega niko ništa ne zna, niti da o tome obavještava nadležno. Ima koliki broj dionica, ko je tu glavni, ko je tu drugi. Imamo ogromnu aferu, imamo vrlo jasno loš sustav upravljanja i odlučivanja i to tako ne može ostati. Prema tome, znamo da su i ranije vlade to pokušavale promijeniti, nisu uspjele. Međutim, sa ovakvim iskustvom, s podacima koje sada imamo, ovo jednostavno ovako ne. Jesu li naši članovi od uprave trebali sami podnijeti ostavku s obzirom na okolnosti? Kakva je poruka, kakvu poruku šalju što to nisu učinili? To je nebitno. Dakle, ja sam kao predsjednik vlade, kao prvi čovjek vlade u smislu države koja je suvlasnik ovdje vrlo jasno rekao što će se događati, događa se odgovornost cijele uprave. Ovdje je još veću odgovornost, od njih ima i predsjednik uprave, a jednako tako kao hrvatski, tako i mađarski član uprave. Prema tome, ovo je sistemska greška. To nije isto pitanje. Dakle, jasno je, zašto mi ne pokažete svojim primjerom što napraviti? Pa nisam ja tamo na toj funkciji. Vlada bira i postavljate... Vlada ima mehanizme, mislim, to svakome mislim, to smo sve rekli. Vlada ima mehanizme već desetljećima, ne radi ništa. Jučer mi je predsjednik Milanović priznao da on, kao u vrijeme kad je on bio premijer, da članovi nadzornog odbora i članovi uprave nisu znali po kojoj cijeni INA kupuje i prodaje naftu i plin. Takva situacija i danas oni to i dalje ne znaju. Kako se vlade mogu pomiriti s time da ne lupe šakom po stolu i da ne naprave nešto upotrebivši mehanizme koje su na raspolaganju? To sam rekao, koristimo sve mehanizme. Postavljate mi puno pitanja i prilično dugo stvari, vrlo jasno, ovo lani smo objasnili da je Hrvatska napravila pravu profesionalnu evaluaciju vrijednosti MOL-ovog udjela u INI, za to smo im ponudili određenu cijenu, oni to nisu prihvatili. Ja sam rekao da mi nismo, ilustrirajući to sa primjerom nekakav kolekcionar umjetnina koji će platiti afektivnu cijenu koja je drukčija od procjene. Mi možemo ponuditi ono za što u tom trenutku oni koji su nadležni da procjene vrijednost udjela MOL-ovog u INI možemo ponuditi, to smo napravili, međutim, to se nismo dogovorili. Oni to nisu htjeli prodati, dakle, to smo objasnili lani i ne znam koliko puta. Na tome nije to da mi nismo htjeli, da nismo poduzeli sve što smo trebali, naprotiv, mi smo to učinili, međutim, da bi se ta transakcija izvela, potreban je dogovor. Što se tiče odluka o tome da se ide u privatizaciju INE, to onda pitajte ljude iz 2003. i iz 2008. Kao i mnoge druge slučajeve, su nekakvi naslijeđeni dosjei s kojima se vlade nakon toga bave, svako se bavi na način koji smatra da može. Ja mislim da je naša namjera bila ovog udjela u INE politički, ekonomski, energetski, kako god želite, s aspekta nacionalnog interesa ispravno. Međutim, da bismo to učinili, moramo doći do određenog dogovora. Nije moja vlada ta koja je išla u prvi i drugi krug privatizacije INA, još manje razgovarala o upravljačkim pravima ili, da ne govorim o tome, o metodologiji upravljanja. Zato sam vrlo jedan Filipović je dobio zadaču, dakle, direktno i on to radi, komunicira da dobio sve podatke koje su bili. Zoran Milanović jučer je bio prilično u stvari blag prema vama, nešto što baš nismo narekli, kaže kako u ovom slučaju ne može uprijeti prstom prema vama, kako ne treba podržavati svaku riječ oporbe. Jesi li možda s njim razgovarali, on predlaže ponovno sjednicu vijeća za nacionalnu sigurnost na ovu temu, je li to nešto što mu... Nisam imao vremena, jer sam imali puno posla jučer, čak nisam vidio što je govorio, prema tome pretpostavljam da iz nekog svog iskustva zna kako se ovo odnosi, što se ovdje dogodilo. Ovdje imamo jednu aferu, imamo pojedince koji su za to odgovorni, oni će to odgovarati, mehanizmi države su to otkrili, zakonski okvir koji je donesen, obveze banaka, ured za sprečavanje pranja novca, porezna uprava, državno odvjetništvo, USKOK, svi su odradili ono što je bilo bitno, kontrolirali tijek novca mjesecima i sada će slijediti pravosudni